poštovane kolegice i kolege, gospođe i gospodo, dragi gosti, sve vas pozdravljam. Hvala vam što ste po ovom kišnom vremenu došli na predstavljanje zbornika radova Feldmarša Svetlana Baran-Borojevića Vojne, 1856-1920 u izdanju Hrvatskog instituta za povijest. Ovaj zbornik okuplja 14 proširenih i dopunjenih izlaganja za međunarodnog znanstvenog kolokvija, koji su pod naslovom Svetlana Baran-Borojevića Vojne u povodu 150. obljetnice rođenja organizirali Hrvatski institut za povijest, općinsko poglavarstvo općine Donji Kukuzari, Družba Braća Hrvatskog Zmaja i Hrvatski državni arhiv. Najbolji odgovor na pitanje zašto je organiziran znanstveni kolokvij o Svetlanu Baran-Borojeviću, dakle u Bečićanima, u prosincu 2006. i zašto usprkos dakle, nekim poteškoćama koje smo imali dakle, za ovog objavljivanja zbornika, dakle zašto nismo odustali od njega. Najbolje je zapravo sažela sveučilišna profesorica u mirovini Mira Kolar Dimitrijević u svom radu riječima. Mi danas vraćamo duh jednoj uglednoj, a zaboravljenoj i nepravedno oduzetoj povijesnoj osobi vezanoj uz Prvi svjetski rat. Zbornik koji danas predstavljamo, dakle, nema pretenziju pružiti cjelovitu iscrpnu sliku o feldmaršalu Svetozaru Baran-Borojeviću, već se njegova temeljna vrijednost, kao što je to istaknuo urednik dr. Marino Manin u predgovoru, sastoji u činjenici da su u njemu raštavljene mnogobrojne teme koje će pridonijeti poznavanju i vrednovanju Borojevićeva djela, te će predstavljati poticaj za formuliranje novih istraživačkih pitanja i za nastavak istraživanja. Ja vam se još jedan put zahvaljujem što ste došli, a sada ću prepustiti riječ predstavljačima, doktoru Zlatku Matijeviću, znanstvenom savjetniku Svjetskog instituta za povijest, profesoru dr. Ivanu Guliću sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta i dr. Marinu Maninu, dakle, isto savjetniku Svjetskog instituta za povijest u jednom i u rednim zborima. Poštovane dame i gospodo, poštovane kolegice i kolege, Tito Zaboravljeni bio je jedan od 9 maršala Austro-Ugarske monarhije. Možda to zapravo nije slučajno. Oni podijeknu sa vojne granice. Hrvatska, kao što znate, stoljećem imala vojnu granicu i s te vojne granice rekrutiralo se na tisuće vrlih vojnika, od običnih vojnika do najviših vojnih činova kao što je to imao i feldmaršal Svetozar Baran-Borojević. To što je Baran-Borojević činio krajem 18. stoljeća i početkom 20. stoljeća označilo zapravo i njegovu vojnu karijeru i sudbinu hrvatskih zemalja koji su se nalazili tada u sklopu Austro-Ugarske monarhije. Kraj 19. stoljeća bio je opterećen mnogim problemima u Europi i svijetu koji je sugerirao da će se to skoro dogoditi veliki vojni sukob koji će promijeniti bitno geopolitički položaj u Europi, a time onim dijelima svijeta koji su europske sile, prvenstveno Francuska, Engleska, pa onda za njim na Njemačka i Italija, i nešto u manjoj mjeri Rusija i pogotovo još u manjoj mjeri Austro-Ugarska monarhija, promijeniti odnose u cijelom svijetu. Austro-Ugarska monarhija bila je ustrojena kao dvojna država. I kao takva imala je određene prednosti, znači što je bila pravna država, bila je multikulturna, bila je multinacionalna, bila je multireligijska, bila je jednom riječom ono što se danas zove moderna Europa zajednica naroda. Po mom mišljenju puno bolje uređena i puno praktičnija za svoje države. No, u tom trenutku nije izgledalo da je ta država izgledna kao nekakva perspektiva budućnosti. Vojni blokovi savezi koji su nastali krajem 19. stoljeća podijeljeni na dva oštro sukobljena saveza, Cigantena Antanta, druge su imaju središnje sile, ukazivali su da treba samo mala šivica se baciti pa da bukne požar koji će promijeniti dotadašnji geopolitički odnos. Jedno od važnih problema za Austro-Ugarsku bio je, mislim, važni saveznik Italija. Italija koja se relativno nedavno ujedinila 1871. godine imala je oštre pretenzije prema dijelovima Austro-Ugarskog teritorija, to je prvenstveno značilo prema dijelovima Hrvatskog kraljevstva, kraljevine Dalmacije, Istre i onog dijela Istre i slovenskih zemalja koji su se naseljeni na opštu Italijani smatrali da je dio njihovog etničkog i geopolitičkog prostora. U tom kontekstu važna je i politička karijera Svetozara Baran-Borojevića. Kao vrstan vojnik prošao je kroz najviše časničke škole Austro-Ugarske monarhije i onim tempom koji se to pomoglo u jednoj sređenoj državi sa velikom vojskom napredovao je do najviše činova. Prvi svjetski rat
Dočekala ga naravno kao visokog vojnog časnika i odmah je bio upućen na istočnu frontu. Tamo se pokazao kao vrstan časnik koji je mogao preuzeti najodgovornije zadaće u suzbijanju onih opasnosti koje su prijetile svojim životom aspekta monarhije. No, prelomni trenutak bio je 1915. godine. Italija, koja se početkom 1914. proglasila neutralnom, ali s namjerom da od savezne reprezentante dobije jamstva da će, ako uđe na rat na strani Antante, zadovoljiti svoje militarističke pretenzije na istočno-jadransko obalu. Bila je dosta nacija koja je zapravo tadašnja monarhija nije imala mnogo izgleda da može te probleme riješiti. Ako bi se odricala dijelova svoga teritorija, to je značilo kapitulirati bez da se ušlo u ratni sukob sa Italijom koji se smatralo zapravo politički inferiorno, što je ona de facto bi bila, to se pokazalo u bitkama koju prosto Zagorojević lobio od italijanske vojske. S druge strane, Njemačka, njezin saveznik koji je zapravo dominirao na neki način vođenje politike u monarhiju sa ostalim carom Franjom, a čak se ni mladi car Karlo koji je došao na prijestolje posle Franjine smrti, nije mogao emancipirati od njemačke politike, imao je problema jer su Njemci smatrali da se Austrija može doći dijelova teritorija u interesu Italije, jer se smatralo da je Italija ipak važnija kao čak ne saveznik, nego neutralna zemlja, nego da uđe u rat protiv centralnih sila. Dakle, u takvoj situaciji monarhija nije imala baš puno bilo da će moći taj problem riješiti na efikasan način. Ono što je monarhija mogla napraviti, bilo je da pošalje jednog vrstnog časnika kao što je bio Gorojević na Sočansku frontu, nego zapadnu frontu na kome su se najviše sukobljavali talijanski i austro-ugarski vojno-politički i geopolitički interesi. Italija je potrošila ogromnu vojnu moć, pozdrav je nešto bliže Adorna, da skrši Sočansku frontu. No, to nikako nije polazilo za rukom. Ono što se pokazalo, pokazalo se da Hrvati, Slovenci i većina vojnika koji su bili iz tzv. Slovenskih zemalja monarhije odlučno branili svoje interese pred talijanskom reprezentativnom. Ono što se kao drugo pokazalo, da je unutar Hrvatske, a izvan Hrvatske, one emigrantske snage koje su se okupili u Slovenskog odbora, Ante Trubića i ostali, su smatrali da je Gorojević toliko važan, ne samo kao vojnik, nego kao osoba, koja ima visoki moralni autoritet koji se može pretočiti i u politički autoritet, da ga pridobiju za svoju stranu i da napusti austro-ugarsku monarhiju i priključi se onima koji su želili destrukciju monarhije i stvaranje neke nove južnoslavenske državne zajednice. Važan pokušaj u tom kontekstu bio je odlazak Frana Daca, rektora Zagrebačkog sveučilišta, učitelja Franje Josipa I, katoličkog svećenika, za kraj Jugoslavije postao čak i kanonik Zagrebačke biskupije, sveučilišni profesor, autor brojnih knjiga s područja teologije i znanosti vezanih za odgajanje mladih svećenika i vjernika. Kao takav bio je na jednom vrlo ozbiljnom političkom zadatku da generalu Gorojeviću i nadojevodi Eugenu podijeli počasni doktorat Zagrebačkog sveučilišta za ono sve što su napravili u borbi protiv Talijana i spašavanja dijelova austro-ugarske monarhije, dakle dijelova hrvatskih i slovenskih zemalja od talijanskog reprezentativizma. To je bilo samo pokriće jer pravi plan Barčev bio je da kao političar koji je bio istaknuti član Starčevićeve stranke prava, to je ona frakcija Starčevićanaca koju je predvodio Mile Starčević, koji su se bili već tijekom rata opredijelili zapravo za rušenje monarhije i za stvaranje jugoslavenske države, da se s njim porazgovarali, da se pokušamo govoriti da sa što većim brojem vojnika na Sočanskoj fronti napusti monarhiju, napusti cara i prijeđe na stranu Antante, konkretno Italije. Drugi sličan pokušaj bio je onaj od Ante Trubića, koji je pisao propagandne letke namijene hrvatskim, slovenskim i drugim vojnicima austro-ugarske vojske koje su bacane na talijanskom bojištu, sočanskom bojištu, gdje se pokušavalo nagovoriti da dezertiraju i prijeđu na drugu stranu, na taj način da prinesu pobjede Antante nad središnjim silama. Nijedan i drugi pokušaj nisu uspjeli. Gorojević, navodno, da tako piše Ivan Meštrić u svojim memoarima, nije pristajao na slijepo izdati interese niti monarhije, niti ući hrvatske i slovenske zemlje u neku avanturu iz koje nije znao kako bi mogli izaći. Navodno je smatrao da treba tražiti jamstva da Italija neće realizirati ono što je bilo dobiveno ulogostim ugovorom, ali naravno kako to nije mogao jamčiti, kao što znamo posle prvog svjetskog rata Italije u određenoj mjeri uspjeli realizirati sve ono što je bilo obećano ulogostim ugovorom, ne toliko koliko je planirano, ali u drugim stvarima je dobila više, kao na primjer Ljubu koja nije bila uopće predmet ulogostoga ugovora. U svakom slučaju Gorojević je uspio izdržati do kraja.
Jedna njegova važna vojna bitka, pobjeda kod Komarita, imala je čak i veliku diplomatsku posljedicu. Bio je to zapravo trenutak kada je talijanska vojska bila u potpunom rasulu. Smatralo se da Talijani više neće moći vojno djelovati na Solunskoj fronti. Gledajući vojno-politički položaj, njemačka vrhovna komanda je čak odlučila povući svoje jedinice i uputiti ih na zapadno ratište, to je na Francusku koja je bila glavni neprijatelj njemačke vojske. No, car Karlo, koji je vidio da je monarhija zapravo došla u tešku krizu, pokušao je sklopiti separatni mir. Upravo ta pobjeda kod Ugarita omogućila je da rođak njegove supruge Cite, Sixto Bourbonski, bude posrednik u pokušaju sklapanja separatnih mira. No, zbog određenih indiskrecija diplomatskih nespretnosti i zapravo pokušaja da se samoga Karla diskreditira i nevoljnosti da se problem monarhije riješi na jedan drugačiji način u potpunim slovom, pogotovo kada je to bila riječ od onih koji su bili skloni k rješenju, tako da se monarhija de facto uništi na njezinim temeljima stvore male, takozvane nacionalne države. Upropastio su te pregovore i car Karlo se zapravo više diskreditirao u očima i svojih saveznika i u očima neprijatelja nego što je ta pobjeda uspjela realizirati na neki način častan izlazak iz Prvog svjetskog rata, bar se ticao monarhije. Karlo je čak imao na umu da ako već mora u tim pregovorima odstupiti neke teritorije u korist Italije, da se to onda kompenzira u nekim kolonijalnim zemljama. Bio je to neki pokušaj da se izađe čistog pogleda iz vrlo teške situacije koja zapravo nije imala na vidu nešto što je mogla zadovoljiti sve strane. 1918. kada je došlo de facto do sloma monarhije, a time onda je do sloma Solunske fronte, pokazala je kolika je bila Borojevićeva vojna sposobnost. On je zapravo uspio vrlo uredno istući vojsku sa ratišta i napraviti da vojska više manje redu uspije otići u svoje domicilne vojarne. To je zapravo bio veliki uspjeh, jer kad nestane država, onda vojska zapravo postaje horda koja je nemoguće zaustaviti. U tim odlučnim trenucima kada car Karlo odlučuje aplicirati kada su u austrijskim zemljama, pogotovo u Beču, događaju revolucije, on nudi caru Karlu kao vjerni vojnik da će uzeti situaciju u svoje ruke i spasiti monarha. On je to odbio, znajući zapravo da je monarhija na izdisaju i da bi možda to dovelo samo do većih sukoba u državi koja je de facto već bila nestala. Borojevićeve zasluge da Italija posle Prosvjetskog rata nije zauzela mnogo veće teritorije nego što je dobila ugovore posle Prosvjetskog rata, nisu bili honorirani naravno ni od pobjedničke strane, a još malo od one strane koja je izgubila rat, tako da zapravo završetkom Prvog svjetskog rata Borojević dolazi u jednu vrlo tešku situaciju i kao vojnik i kao čovjek. Pokušaj da dobije državljanstvo na nastale kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca završilo je tako da mu nisu nikad odgovorili na zahtjev. S druge strane, to je značilo da Austrija takvom čovjeku neće dati ni rovo. Jedino što ga je spasilo u toj situaciji bilo je to da je bio odlikovan visokim ordenom Rera Marije Terezije, koja bi obučavala da dobija neku počasnu svotu novca za preživljavanje. Razočaran, napušteno sviju, zaboravljen, još se jedanput aktivirao kad je pomogao svojim kraćim spisom 15 stranica opisati događaje na Solunskoj fronti koji su trebali poslužiti jugoslavenskoj delegaciji na Pariškoj mirovnoj konferenciji da tim argumentima dokažu da Italijani nisu vojnom silom osvojili one teritorije koje su htjeli priključiti svoje države nakon završetka rata. 1920. godine u sinu kad je umro, dogodilo se to zapravo u Klagenfurtu, u mjestu u kojem nije nikada hranije živio, nije nikada boravio i zapravo nije bilo novaca da ga se pokopa na jedan dostojanstveni način kao što je jednom visokom časniku austrougarske monarhije odlučio. Saznavši za sudbinu svoga maršala, car Karlo je osigurao novce da se posput restauracije Borojevića preseli do Beča, da bi se u središnjem grobu pokopa u Arkadima. Bio je to zapravo neki način vojnički grob. Bili su prisutni mnogi bivši časnici austrougarske vojske. Potpukovnik Stjepan Dujić održao je govor, bilo je prisutno mnogo mađarskih časnika, što se u onom vrijeme smatralo da je to na neki način demonstriranje političke snage, jer je car Karlo smatrao da će doći trenutak da on ponovo preuzme vlast Mađarskoj zemljama Krune Svetoga Stjepana, jer zapravo u tim zemljama Habsburgovci nisu bili nikada italijanizirani, čak i do danas. Drugim riječima, smatrao je to jednom političkom manifestacijom u kojoj je pokazao svoje političke ambicije. Naravno, njegova dva pokušaja da u Mađarskoj preuzme vlast od regenta Hortija ostala su bezuspješna i sam je uskoro 1922. godine, a Primašal Borojević imao je
na neki način i sreću da nije vidio zadnje dane tragične sudbine svoga vladara koji je tako vjerno služio u ratnim godinama nestanka monarhije. Zahvaljujem na pozornosti. Poštovane kolegice i kolege, sve vas srdačno pozdravljam. Pa i ova činjenica o vašoj nazočnosti na predstavljanju zbornika Sveta Zoru Borojeviću svjedoči želji da se zaboravljeni, da se o zaboravljenim ili prešućivanim temama iz hrvatske povijesti posveti dostojenja pozornosti. Tome je svakako doprinio kako znanstveni skup, tako i zbornik Fernanda Spermača Sveta Zoru Borojevića Borojevića. Potaknut Borojevićem vapajem, citat javnosti zaboravlja, zaokupljaju i drugi događaj, dok me se netko sjeti na pravi način, ću vjerojatno pokopan, a onda mi više ništa ne treba, završen citat, te uvjeren kako upravo zbornik koji je pred nama, spravljali nepravde, odlučio sam reći nekoliko riječi o odnosu historiografije, posebno hrvatske historiografije, prema tako značajnom razdoblju, razdoblju Prvog svjetskog rata i tako značajnoj osobi Karmašala u svijetu Zoru Borojeviću. Slažem se s tvrdnjom profesorice Mire Kolar, iz ovog zbornika koji je pred nama, citat, netko se međutim sjetio da treba reći istinu o Prvom svjetskom ratu, jer su primjenom fraze da povijest pišu samo pobjednici, zaboravljene neke značajne akcije, ali i osobe iz vremena Prvog svjetskog rata završnici. Posebno djekuje fraza povijest pišu pobjednici. Pitamo se koliko je ostvarenje navedene fraze moguće, te da li se ostvaruje u svoj svojoj punini. Ne možemo se s time složiti, jer smo mnogo puta spoznali da unatoč upotrebljenoj sili i njenoj dugotrajnosti, svoj sud u konačnici daje historiografija. U skladu s njime i hrvatska historiografija konačno obratila pozornost na značaj Svetozara Borojevića. Nestalo je državno pravnog okvira obilježenog dvijema Jugoslavijama. Završeno je razdoblje kada su historiografiji, ideologija i politika obilježila sadržaj. Feldmaršal Svetozar Borojević, Hrvat pravoslavne vjeroispovijedi, kako je samo sebe pisao, svojim životom i osobitim postignućima jednostavno nije bio u okviru ideološki, svjetonazorski i politički skok i bio poredan. Upravo suprotno, sudbina Svetozara Borojevića nedjeljivo je povezana sa sudbinama Austrougarske monarhije, pa i sudbinom njenog posljednog cara i kralja Karla. I u njegovom slučaju je ostvarena zadovoljština. Danas je Karlo car i kralj Karlo uvršteni u red blaženika katoličke crkve. Borojević je dijelio i sudbinu Hrvatske. Kakva je bila ta sudbina, dobro je izdvojiti nekoliko misli sjećanja gospođe Nede Prpić, također iz ovog zbornika, citat. Vi morate znati da su ljudi nakon Austrije u Jugoslaviji bili potpuno isfrustrirani. Državu SKS nisu nikako prihvatili, Stalin je bio pritisak akcije žandara, sad su nekog ukucali, sad su nekog privedeni progonili, pritisak je bio neizdrživ. Završen citat. Od trenutka kada je Hrvatska stekla punu državnost, a posebno u današnje vrijeme, neposredno pred njenom pristupanjem Savez država Ujedinjene Europe, za koji će mnogi reći da je upravo Austrougarska monarhija bila pretečom, konačno su se stekli uvjeti da se razdoblje Prvog svjetskog rata istražuje u svojoj punini. Stekli su se uvjeti da se istražuju ishodišta, za razliku od prethodnog razdoblja, kada je hrvatska historiografija, kao dio jugoslavijske historiografije, u istraživanjima o Prvom svjetskom ratu obraćala pozornost isključivo na posljednje ratne godine, a radi opravdanja ulaska Hrvatske u zajednicu s Kraljevinom Srbijom. Kako je u zborniku izuzetno sadržajno analiziran značaj Karmašala Borojevića, za ovo predstavljanje sam se odlučio staviti na dio u kojem je djelovanje Borojevića istovjetno s nakanama svakog hrvatskog čovjekovnog vremena
od hrvatskog političkog vodstva do posljednjeg vojnika na bojišnici. Dok je 1914. obilježio početak rata, najznačajniji događaj na općoj razini 1915. predstavljao je ulazak Italije u rat na strani Antante, što je utjecao i na najvažniji unutarnji politički događaj u Hrvatskoj obnovu rada Hrvatskog sabora. Tek tada su se stekli uvjeti da se može upozoriti na žrtve koje su i Hrvati podnosili. Hrvatski sabor će omogućiti da se oni iznesu. S druge strane, u bivšoj Budimpešti su procijenili da se održavanjem Hrvatskog sabora trebalo poslati poruku u svijet kako za razliku od jugoslavenskog odbora postoji zakonit predstavnik hrvatskog naroda, Hrvatski sabor. Sabor se na svoje prvo zasjedanje sastao 3 tjedna nakon talijanskog rata, teritorijalna presizanja Italije na istočnom obali Jadrana osobito su senzibilizirala Hrvate koji su bili spremni pružiti otpor kako u vojničkom, tako i u političkom kontekstu. Doista na prvoj sjednici iskazana želja za obranom hrvatskog etničkog i nacionalnog prostora. S tim ciljem su i pozvani zastupnici Istarskog sabora Matko Lagini i Ljekoslav Stinčić, te zastupnici Dalmatinskog sabora Franjo Mišević i Ante Dulić. Tako je politika Hrvatskog sabora prešla granice Trojedne kraljevine i stoga je prvo zasjedanje najznačajniji odnosu na cijeli saborski rat tijekom rata. Na njemu je ostvaren konsenzus u svim važnim pitanjima. Natpolovičnom većinom je prihvaćena izjava predsjednika dr. Margića, koji mi je istaknuo kako je, citat, vjerovodni bivši savezni monarhije posegao oružanom rukom za naše more, posegao za zemljište koje nastavaju ogromnoj većini Hrvati i Slovenci, za zemljište koje je Hrvat uvijek zvao svojom domovinom, završen citat. Kada je izgovorio ove riječi, u sabornici su se prolomili uzdici. Živjelo Hrvatsko more, živjela Hrvatska Istra, živjela Hrvatska Rijeka, živio Hrvatski Zadar. Iz navedenog je razvidno opće političko suglasje u pogledu hrvatskog prostora, prostora koji bi u vojnom kontekstu branio krmaša Kostor Borojević. Stoga je i urednik zbornika dr. Manin ispravno primjećuje kako je jedino krmaša iz hrvatskog državnog prostora, austro-ugarski glavni stožer, povjerio očuvanje hrvatskih i slovenskih prostora od talijanskih posezanja. Dakako, monarhijskom političkom i vojnom vodstvu je bila poznata izuzetna motiviranost Hrvata. Zato su i odlučili dati im da ih vodi njihov vojskovođa. Iako se radilo o drugoj ratnoj godini, na borbeni moral vojnika niti nije trebalo posebno utjecati. U Hrvatskoj se stvorilo opće raspoloženje kao da je rat s Talijanima isključio hrvatski problem. To se i tijekom rata osjećalo na svim dijelovima talijanskog bojišta, gdje su hrvatske postrojbe s izraznom motivacijom borbe protiv citata skraćenja napadača završnici. Stoga će zapovjednik austro-ugarske vojske na talijanskoj bojišnici, general Borojević, nakon pobjeda na talijanskom vojskom, od hrvatskog naroda biti slavljen i podignut na razinu nacionalnog junaka. Borojević je do posljednjeg trenutka ostao dosljedan. Bio je čovjek koji je držao do svoje riječi. Ostao je dosljedan zakletvi austro-ugarskog časnika, nastojeći do posljednjeg trenutka održati svoje postrojbe kako bi monarhiji nakon rata očuvao snažniju pregovaračku poziciju. Stoga i nije slučajno što se kralj Karlo zauzeo za njegovo posljednje počivalište u Beču na Karlu. Ostao je dosljedan u odnosu na obranu hrvatskog etničkog i nacionalnog prostora i stoga je pravo da mu se i mi odužimo svrstavajući ga u red nacionalnih junaka. Svetozar Borović je samo dijelom bio u pravu kada je zavapio kako ga javno zaboravio. Kratko poslije toga je preminuo. Ostao je dijelom povijesti, a mnogi su se nadali kako će povijesti prekriti dijela velikog vojskovođe. Međutim, povijest ne prekriva, niti zataškava, jer ima poseban instrument, instrumentar, historiografiju. Tako je bilo i sa istinom o feldmaršalu Borojeviću. Tek je privremeno bio zaboravljen,
I to samo do trenutka kada je postao predmetom interesa hrvatske historiografije. Trenutka kada je održan znanstveni skup i objavljen ovaj zbor. Takve hvale vrijedne aktivnosti Hrvatskog instituta za povijest i urednika dr. Marina zaslužuju našu potporu i zahvalnost. Hvala vam još. Zato što je Borojević
uspješno branio i obranio hrvatske i slovenske prostore od talijanskih posjeza. To je bio glavni motiv što je on u završnoj fazi rata, kako su te bitke na Soči odmicale, tako je rasla njegova popularnost. Čovjek je kroz 29 mjeseci, koliko od prilike, koliko je bojište bilo usredotočeno na Soči, nije dopustio praktički pomicanje linija. A kasnije u 12. bitci je odvratio Talijane ne na početne položaje na državnu granicu, nego 12.000 km cirka prebacio na drugu stratešku liniju na rijeku Jave bojište. Talijani su u 11 bitaka izgubili da bi osvojili 335 četvornih kilometara od prilike, znači zanemarivo s obzirom na dolinu fronte, da bi osvojili tih neznatnih 335.000 četvornih kilometara, potrošili su zgradavanje 1700 vojnika po četvornom kilometru, više od pola miliona ljudi, što su bile više struko veći gubici od Borojevića. Takako tu valja spomenuti u 12. bitci i njemačke saveznike. Zahvaljujući pridruženoj reakciji, doista je doveo Italiju pred slom. 290.000 talijanskih vojnika je zarobljeno u toj akciji. I tako je situacija ostala do kraja rata. Tu možemo spomenuti, prethodni govornici su spomenuli vjeronomstvo Italije. Pored toga valja spomenuti i to da nakon primirja iz Vila Giusti, sklopljenog u Vila Giusti, kad jedinice vojne monarhije vraćaju se u matične vojarne, talijanske jedinice nastupaju na tom teritoriju i u Trst ulaze talijanski strijelci sa noseći zastavu vojne monarhije, jer su se pojavili tih pozadinskih jedinica, da će i u takvoj situaciji otvoriti vatru na njih. I tek tada, kažem, ulaskom u Trst podigli su talijansku zastavu. Zato mislim da je Borojevićeva iznimna popularnost. Postao je u zadnjoj fazi rata počasni građanin više od 15 gradova u Hrvatskoj i Sloveniji, za koliko sam našao podatke, dobio počasne doktorate, što je već spomenuto. Međutim, kotač povijesti se okrenuo nakon rata i kako je njegova popularnost brzo rasla, tako je i njegova slava u trenutku nestala. Gledao sam koliko je on zastupljen u javnom mnijenju, u topografiji naših gradova. Ja sam našao da je 2008. dobio jednu ulicu, čini mi se, na periferiji Bjelovara. U drugim hrvatskim gradovima nisam našao da mu je koja ulica posvećena. Eto, nadam se da je i taj skup pridonio početku njegove prave valorizacije. Pred nama je sada 100-godišnjica, obilježavanje 100-godišnjice
je tako početka prvog svjetskog rata, pa kroz 4-5 godina tako i završetka i nadam se da će u tom doći do, do prave, da će dovesti i Feldmaršala Dvorevića na pravo mjesto. Što možete dobiti, što možete dobiti u, u zborniku? Zbornik je, kako sam načeo u onoj urnoj noti, donio da kako tek i načeo problem. Od, od međunarodnih okolnosti, u čemu je pisala profesorica Karlu, od uopće potrebe, osvještavanja potrebe, zašto je potrebno baviti se Borojevićem, o čemu piše profesorica Kola, pa do ratne situacije, analize raznih vojnika, autora o prvom o situaciji na talijanskom analitičara, stanja na talijanskom ratištu tijekom Prvog svjetskog rata, što je možda jedan od, od većih doprinosa samoj, samoj temi. Općenito situaciji, analizi situacije na talijanskom ratištu, između ostalog i analiza spomenutog Borojevićevog spisa nastavno neposredno nakon, nakon rata koji, u kojemu se demontira talijanski propagandni stroj. Pa sve do nekih osobnih aspekata Borojevića, njegovih pisama sa, sa Kvaternikom koji se čuvaju u Hrvatskom državnom arhivu, odličja o Borojevićim notničima, o medaljama. Možete, možete pročitati nešto o refleksiji Borojevića preko, preko enciklopedijskim člancima, pa sve do rada o Borojevićevoj, o Borojevićevoj sablji, primjerice i do svjedočanstva gospođe Krpić, jer tako o obitelji, o obitelji Borojevića, odnosno o onome što je iz te obitelji ostalo nakon, nakon Prvog svjetskog rata i tragičnih završetaka, jer tako u Mariboru, odnosno u Plavinu. Što se, što se mene tiče, ja osjećam ovdje još posebnu, posebnu potrebu zahvaliti se najljepše mojim suradnicima, autorima. I dopustite da ih pročitam. To su pojedinci Tomislav Aralica, Dinko Čutura, Lovro Galić, Violeta Herman Kaulić, Željko Koljevac, Lidija Hardum, Mira Kolar Dimitrijević, Danijela Marijanić, Ivan Mirnik, Tavo Koršović, Milan Kojić, Josip Prvomet, Petra Svojša, Tomislav Šun i Ivica Zvonar. Dakako, zahvalio bih se i nakladniku našoj matičnoj kući i našoj ravnateljici, doktorici Turhan, koja se zauzela da, ovaj, da ova knjiga izađe, kao i svim suradnicima, uredništvu, recenzentima, lektorici, tiskari i, i svakome onome koji je na neki način pomogao realizaciji ovog izbornika. Hvala lijepa. Evo, ja vam se još jedanput
Šlove o Andri i Dorko Čeprliću i doktora Nikice Barić ovo sad ne sati izaše na Jadranu. Hvala vam.